Dobar dan i dobrodošli na sat hrvatskog jezika u 8. razredu. Današnja tema Zagrebačka je škola crtanog filma. Nakon aktivnog sudjelovanja u svim predviđenim aktivnostima, vjerujem da ćete s lakoćom ostvariti postavljene odgojno-obrazovne ishode aktivnosti, a to su učenik uočava obilježja Zagrebačke škole crtanog filma na primjeru filma Surogat Dušana Vukotića. Navodi imena najznačajnijih autora, čita tekst o Zagrebačkoj školi crtanog filma, prosuđuje značenje teksta i povezuje ga s prethodnim znanjem i iskustvom, te sluša emisiju o Zagrebačkoj školi crtanog filma, prosuđuje značenje i povezuje ga sa stečenim znanjem i iskustvom. Za aktivno sudjelovanje u svim aktivnostima bit će ti potrebna bilježnica, olovka, te pristup računalnoj aplikaciji za izradu animiranih filmova, na primjer Putu ili Mugliju. S obzirom da ste već u 5. razredu učili o animiranim filmovima i da su crtići dio odrastanja svakog djeteta, vjerujem da ćete s lakoćom ostvariti sve zamišljene ishode aktivnosti, a pritom i uživati prisjećajući se nekih trenutaka svoga odrastanja. Upravo zbog toga, prije nego što se počnemo baviti glavnom temom, postavljam nekoliko početnih pitanja. Koji su tvoji omiljeni crtani filmovi? Kome su uopće namijenjeni crtani filmovi? I po kojim se obilježjima crtani film razlikuje od drugih filmskih vrsta? Odgovore na postavljena pitanja možeš skicirati u svoju bilježnicu. Želiš li razmijeniti svoje mišljenje i iskustva gledanja crtića? Odgovor na dva postavljena pitanja u anketi na aplikaciji www.menti.com možeš usporediti koji su omiljeni crtići tvoje generacije, a ujedno i doznati znaš li razlikovati crtiće od drugih filmskih žanrova. Za pristup anketi potrebno je upisati u pristupnoj kućici sljedeći kod 810233. Radujem se svim prikupljenim odgovorima jer će nam poslužiti kao zanimljivo vrelo za daljnje istraživanje o tomu kakve filmove, kakve crtiće voli današnji mladi. A sad ćemo zajedno pogledati film Surogat koji je snimljen 1961. godine u Hrvatskoj. U režiji, dizajnu i animaciji Dušana Vukotića, a prema scenariju Rudolfa Sremca. Pozadine na filmu oslikao je Zvonimir Lončarić, a glazbu nasnimio Tomica Simović. Film traje svega 9,5 minuta i pripada animiranim filmovima. Predlažem da ga pogledaš s olovkom u ruci, te tijekom gledanja bilježiš svoje asocijacije i razmišljanja o pojedinim prikazanim problemskim situacijama i načinima na koji ih je autor razriješio. Želim ti zanimljivo gledanje i puno dobrih opaski. Nakon što smo pogledali film, vrijeme je da i o njemu malo porazgovorimo. O čemu zapravo govori film Surogat? Je li film ispunio tvoje očekivanja? I po čemu se ovaj film razlikuje od crtanih filmova koje najčešće gledaš? Riječ surogat u hrvatskom jeziku zapravo znači nadomjestak. I kad sam prvi put, a bilo je to vjerojatno u tvojim godinama, gledala ovaj film, onda mi je bio neobičan i potpuno je bio različit od svih filmova koje sam prije toga gledala, jer naravno to nije film za djecu, nego je film za odrasle ljude i bavi se s temama koje su
koji pripadaju svijetu odraslih. Možda u tom trenutku film nije ispunio moja očekivanja, ali je postavio i izazvao mnogobrojna pitanja. U nekim trenucima gledanja filma bilo mi je smiješno, a ponekad malo i nelagodno u trenutku kad su se preispitivali muško-ženski odnosi i prikazivale neke scene koje preispituju zapravo odnos muškarca i žene. No, ovaj film zapravo prikazuje i budi mnogobrojne asocijacije koje povezuju naš život u ovim prostorima i ljetovanje na Jadranskoj obali sa svim onim maštanjima i nadanjima o tomu kakve bi nam se sve uzbudljive pustolovine trebale dogoditi tijekom tog našeg ljetovanja. Glavni lik sve svoje ideje, želje i maštanja pretvara u stvarnost tako što ih napuhuje. I tako je stvorio zapravo cijeli svijet surogata. Sve što ga okružuje zapravo pripada njegovim željama i on to stvara. Ali na kraju, kao što smo zajedno i vidjeli, i on sam biva žrtvom tog svijeta nadomjestaka u kojemu je živio. Cjelokupna animacija filma vrlo je dinamična. Vjerujem da si se možeš sa mnom složiti u tome. Prizori se brzo izmjenjuju, glazba je odlično povezana sa svim onim što je nacrtano, a sadržaj svakog gledatelja na različit način zaokuplja, ali prikazuje mu glavnu temu, a to je konzumerističko društvo. I meni prvo što pada na pamet kad gledam film su zapravo napuhanci koji nas okružuju, ljudi koji su puni sebe, ali koji se na kraju ipak u nekom trenutku ispušu. Film Surogat zapravo je jedini hrvatski film koji je ikad osvojio filmsku nagradu Oscar, koju dodjeljuje Američka akademija za filmsku umjetnost. I vjerojatno zbog toga je i zanimljivo proučiti njegova obilježja i doznati u kojim je to svojstvima osvojio Filmsku akademiju. Pa već sam prije rekla da je to tipičan predstavnik Zagrebačke škole crtanog filma. On se odlikuje humanom i duhovitom porukom o potrošačkom društvu. Vidjeli smo u analizi filma da je to i glavna tema filma i da glavni lik, čovječuljak koji je prikazan, želi nadomjestiti sve ono što mu u životu nedostaje surogatima. Zašto je ta ideja i ta tema uopće nastala? Film je stvoren sredinom prošloga stoljeća kojeg je u društveno-političkom kontekstu obilježio hladni rat. To je bilo vrijeme s jedne strane obilježeno strahom od velike nuklearne katastrofe, ali i s druge strane užicima u lagodnom životu koji je donio porast proizvodnje i koji je omogućio i srednjim društvenom sloju da lagodnije živi i može si priuštiti mnogo više nego što je to bilo u poratnim godinama nakon Drugog svjetskog rata. Tipičnu sliku takvog svijeta mogli ste upoznati gledajući starije filmove o Jamesu Bondu koji prikazuju svijet glamura i rastrošnosti, dok film Surogat propituje vrijednosti takvog svijeta. Zapravo, glavni lik čovječuljak sve stvari koje označavaju njegovu ugodu jednostavno napuhava dok ga taj čavao ne ispuše i njega samog, ne ispuše sve te njegove snove, nadanja i lažni sjaj u kojemu je živio. S tim ispuhivanjem simbolično je prikazana i ispraznost takvog života koji je usmjeren na materijalne vrijednosti. Vjerujem da je takva poruka i njegova duhovitost zanimljiva i danas, jer svijet u kojem mi živimo
obilježen je konzumerizmom još više nego što je to bilo prije 60 godina. U izraženom smislu, likovi, kao i sve scene, iznimno su stilizirani. Ono što vidimo da se crtač usmjerio samo na pojave koje su u prednjem planu, dok je pozadina vrlo oskudna i upućuje nas na samu priču. No, cjelokupno kretanje prizora i crteža i same poruke iznimno je usklađeno i upravo je to osvojilo američku filmsku publiku i odlučili su dodijeliti ovome filmu, jedinom hrvatskom filmu, filmsku nagradu Oscar. Sada ćemo još u sažetku reći nešto o Zagrebačkoj školi crtanog filma. To je zapravo umjetnički pokret koji je trajao od druge polovice 20. stoljeća do potkraj 80. godina 20. stoljeća. Središte ove škole bio je studio crtanog filma u Zagreb Filmu i njegovi crtači osvojili su mnogobrojne festivalske nagrade, ne samo ovu Oscar, nego i na mnogobrojnim evropskim filmskim festivalima u Cannesu, Veneciji ili Berlinu. Ono što je zajedničko svim autorima u toj školi crtanog filma, težnje je ozbiljnosti i prenesenim značenjima. A nadahnuće nisu tražili u filmovima Walta Disneya koji obilježavaju hollywoodske crtane filmove i likove kao što su Mickey Mouse ili Pepeljuga ili Mačka iz Visokog društva, koje vjerujem da ste i vi gledali u vašem djetinjstvu, nego su uzore tražili u modernim likovnim pravcima i likovnom izrazu koji obilježavaju plošnost, težnja, apstraktnom prikazivanju te jednoj autorskoj originalnosti. Glavni predstavnici škole Zagrebačkog crtanog filma mogu se podijeliti u nekoliko generacija, no začetnici cijelog ovog pokreta su već spomenuti Oskarovac Dušan Vukotić, zatim Vatroslav Mimica te Vladimir Kristul, dok im se u drugoj generaciji pridružuju još neki drugi iznimno poznati crtači i animatori. Želiš li doznati još više o Zagrebačkoj školi animiranog filma, predlažem da pristupiš sljedećoj mrežnoj stranici Zagreb Filma i dodatno proširiš svoje znanje o Zagrebačkoj školi crtanog filma. Ona je dostupna putem ove poveznice. Nakon čitanja, u bilježnicu izdvoji informacije koje smatraš korisnima i obrazloži svoj odabir na osnovi prethodno stečenog znanja te iskustva gledanja filma Surogat. Zapiši kratku bilješku i nakon toga odgovori na pitanja koje sam ti postavila na sljedećem slajdu. Koliko je sveukupno filmova snimljeno za vrijeme trajanja pokreta Zagrebačke škole crtanog filma? Koliko je sveukupno autora sudjelovalo u pokretu? I kako se zove jedina knjiga posvećena Zagrebačkoj školi crtanog filma? No, ovo nije sve. Za oni koji žele znati još više, predlažem da poslušate emisiju Zagrebačke škole crtanog filma Nagrada Oscar u režiji Zorana Tadića, a prema scenariju Nenada Pate u trajanju od dodatnih 30 minuta, a zatim odgovorite na postavljena pitanja. Emisija je dostupna na portalu meduza.carnet.hr i obiluje mnoštvom zanimljivih informacija,
redatelj je vodio razgovor sa čak trojicom redatelja i prikazuju se isječci iz većine nagrađenih filmova na različitim filmskim festivalima, a svoje analize daju filmski i likovni kritičari, te ćeš tako doista dobro produbiti svoje znanje i steći neke nove uvide. Ali to još uvijek nije sve, jer za vas pripremila sam i ovu ovdje anketu u kojoj možete, odgovarajući na pitanja, doista provjeriti jeste li prikupili sve potrebne podatke za njezino razumijevanje, a onda se još možete i kreativno izraziti. Predlažem da izradite animirani film o današnjem potrošačkom društvu. Filmom izrazite svoj stav o konzumerizmu. Možeš taj film snimiti sam ili sama, ali i u zajedništvu sa svojim prijateljima iz razreda. Za snimanje filma pogodna je aplikacija Putun ili Movly. Sretno, kreativno i uzbudljivo daljnje učenje želim vam srdačno i doviđenja.